sve građane i građanke da se pridruže, da se odupru konzumerističkim nasrtajima crnog petka i pridruže s nama obilježavanju zelenog petka kao odgovor na ludilo crnog petka. Naime, tekstilna industrija je jedan od najvećih zagađivača te je odgovorna za čak 10% emisije stakleničkih plinova. Od 2000 do 2015. godine proizvodnja i potrošnja tekstila se čak udvostručila, dok se uporaba smanjila za 36%. Ovdje moramo napomenuti da se svega 1% tekstila reciklira u nove tekstilne proizvode, te se odbacivanjem tekstila stvara i otpad. Ovom inicijativom također želimo pozvati građane i građanke da se uključe u dane održive mode, kako bismo naglasak stavili na produljenje životnog roka proizvoda, dakle na kulturu ponovne uporabe, popravaka, second hand i svega što je održivo i što je odgovor na polom koji imamo, gdje nas tjeraju da kupujemo stvari kojim nam ne treba. Tako da počinjemo ovaj događaj, danas su 18 sati, bit ćemo ovdje na Cvjetnom trgu, pozivamo sve da donesu nešto što im više ne treba i zamijene za nešto što im treba i tako uštede čak 100%. Dakle, danas nudimo mobilni swap. Swap party je inače događaj razmjene odjeće, obuće, modnih dodataka koji se održava svake zadnje srijede u mjesecu u Frankopanskoj 1 i na nekim drugim lokacijama u Zagrebu. Sada želimo približiti građanima i želimo ga staviti u konzumerističko središte grada, gdje ćemo imati ovakav jedan postav i kretat ćemo se na okolo i osobe mogu donijeti sve predmete koje žele zamijeniti ili čak i ako nemaju neki predmet, nudimo ovdje bilo što što netko želi, može uzeti doma i ne mora uopće platiti za to, zadovoljiti potrebu za novim i smanjiti nastanak otpada.